Od ponoći na snagu stupaju mjere štednje vode u Istri. Zabranjuje se korištenje pitke vode za pranje vozila, ali i ulica, trgova i ostalih javnih površina. Da, zabrana vrijedi i za privatne i javne zelene površine, kao i tuširanje na plažama. Ipak iznimki ima, a župan se dosjetio kako se i koliko može uštedjeti. Petra Fabijan Kapov. Od ponoći nova pravila, voda ograničena, vodu treba štedjeti. Prije svega ajmo provjeriti svako svoje brojilo za vodu. Ukoliko su svi potrošači vode isključeni i brojilo se okreće, znači da negdje pušta voda, možda vodokotlić. Brojevi govore da samo 30 kapi u minutu može značiti 200 litara vode na mjesec. Na 200.000 stanovnika u Istri je trenutačno još toliko turista, a ta brojka se penje i do 250.000. Svatko da na dan uštedi samo 5 litara vode, začas se skupi 2 milijuna litara. Štedjeti možemo i dok peremo ruke. Otvorimo vodu samo nakratko, zatvorimo, dok sapunamo, voda neka bude zatvorena. Ruke operemo, otvorimo vodu tek kad ih moramo isprati. Isto je i s pranjem zuba, kose, brijanjem ili tuširanjem. Za Katju štednja nije strana. Ja smatram da već tako živim, gledam gdje mogu zatvoriti vodu i uštedjeti. Mislim da mi ovo neće promijeniti život puno. Voće i povrće može se oprati u posudi, a ta ista voda iskoristiti za oprati tanjur ili zaliti kućnu biljku. Perilice, suđa i odjeće neka pri pranju budu pune. Smatram da ima puno načina na koji možemo uštedjeti vodu, samo je bitno hoćemo li to ponaosob svako odabrati i tako živjeti. I prije nastupanja mjera na snagu, gradovi i općine već su krenule sa štednjom. Tuševi na plažama zatvoreni su već 2 dana. Voda je gesperrt. Wasserknappheit in Istrien. For me is no problem. Only for to washing the face of my son, yeah. Is that a problem with you that you don't have showers? Yes, because the sand is on the body. Građani štednju podupiru. Ja, čujte, takva je situacija, treba se svi prilagoditi, pridonijeti koliko je moguće i to je to. Čekamo kišu pa ćemo vidjeti šta će biti. Voda je ograničena, o nama ovisi najviše. Ukoliko budemo odgovorni, racionalni, vidim da su građani to dobro prihvatili, izvući ćemo ovu sezonu na način da ne moramo voditi teže restrikcije. Ukoliko budemo odgovorni, zaključuje, vode će biti dovoljno.